Dobar vam dan, cijenjene dame, poštovana gospodo, uzvanici, gospodarstvenici, svi vi koji tražite zaposlenje, dragi studenti, maturanti, učenici i svi ostali, i dobrodošli u sportsku dvoranu Srednje škole Krapina na 7. sajam poslova u Krapinsko-zagorskoj županiji koji se ove godine održava u ožujku. Danas smo se okupili u lijepom broju u Krapini, zaslugom organizatora Hrvatskog zavoda za zapošljavanje područnog ureda Krapina, pokrovitelja Krapinsko-zagorske županije i grada Krapine, te partnera Krapinsko-zagorske županije, grada Krapine, Hrvatske gospodarske komore, Županijske komore Krapina, Obrtničke komore Krapinsko-zagorske županije, Pučkog otvorenog učilišta Krapina, Radio Akademsko Zagorje Krapina, D.O.O., Mreža udruga Zagor, Srednje škole Krapina, Veleučilišta Hrvatskog Zagorja Krapina, Zagorske razvojne agencije, isto tako i zaslugom medijskih pokrovitelja, to su Glas Zagorja, Radio Hrvatsko Zagorje Krapina, Radio Stupica, Radio Zlatar, Zagorski list. Cilj ovog sajma je informirati zainteresirane o mogućnostima zapošljavanja i obrazovanja te kvalitetnija komunikacija svih dionika kako bi se povećala zapošljivost, a isto tako i zapošljavanje. Današnji dan je ujedno dan profesionalnog usmjeravanja, aktivnost zavoda koja je vrlo važna pri odabiru ili promjenu zanimanja. Učenici završnih razreda srednjih škola naše županije prezentirat će svoje znanja i sposobnosti poslodavcima, ali i učenicima osnovnih škola kojima se na taj način želi pomoći i odabiru njihovih prvih zanimanja. Naravno da ima onih koji vole i žele pomagati, mnogi partnera koji su pomogli i ove godine, sudjeluju naravno i brojni gospodarstvenici, obrazovne ustanove, brojne udruge. Međutim, kako to obično jest, organizacijom treba koordinirati jedna osoba, a kada sam poslova u pitanju, radi se o predstavnici Hrvatskog zavoda za zapošljavanje, područnog ureda Krapina, gospođi Mirjani Jurni. Evo, molim predstavnicu Hrvatskog zavoda za zapošljavanje, područnog ureda Krapina, Mirjani Jurni, da nam se obrati u ime organizatora. Srdečan pozdrav u ime Hrvatskog zavoda za zapošljavanje, područni ured Krapina i u moje osobno ime. Poslodavcima, osobama koje traže zaposlenje, studentima, učenicima, ravnateljima obrazovnih ustanova, njihovim suradnicima, predstavnicima naših udruga, gradonačelnicima, načelnicima, predstavnicima državnih i javnih ustanova, svim sudionicima i posjetiteljima. Pozdrav i zahvala pokroviteljima, medijskim pokroviteljima i partnerima koji su doprinijeli organizaciji i dali punu podršku i ovom 7. sajmu poslova. Ipak, dozvolite mi da posebno pozdravim goste. S nama je gospođa Tatjana Dalić, pomoćnica ministra rada i mirovinskog sustava, gospođa Kristina Alerić, zamjenica ravnateljice Hrvatskog zavoda za zapošljavanje. Naravno, tu je i naš pokrovitelj župan Krapinsko-zagorske županije, gospodin Željko Kolar sa zamjenicima i sa svojim suradnicima, gradonačelnik grada Krapine, gospodin Zoran Gevurović sa svojim zamjenicima i suradnicima. Još jednom dobrodošli na 7. sajam poslova. Dobar dan svima, poštovane pomoćnice ministra, poštovani kolege, gradonačelnici, načelnici, učenici, studenti, prije svega obrtnici, poduzetnici, članovi zavoda. Sve vas lijepo pozdravljam u svoje osobno ime i ime svojih suradnika i nekoliko rečenica. 2012. godina, govorim isključivo za našu Krapinsko-zagorsku županiju, je bila bolja od 2011. 2013. godina je po svim pokazateljima bila bolja od 2012. Prva dva i pol mjeseca 2014. godine bili su bolji od prva dva ili tri mjeseca 2013. godine. Govorimo da je sa 31.12.2013. godine na Zavodu za zapošljavanje bilo 3,9% manje ljudi prijavljeno u postotku nego što je to bilo u 2012. godini. Ako govorite o postotku, nije puno. Ako to prebacite u ljudi,
ako se to zaposlilo ili nije izgubilo posao nekoliko ljudi, onda je to nekoliko obitelji i to su onda ljudski sudbi. I o tome treba razmišljati. Čini li vam se opravdana uloga sajma poslova u svrhu bolje zapošljivosti mladih? Sigurno više nego opravdana. To je idealno mjesto na koje mladi ljudi mogu dobiti informacije o potrebama tržišta rada, ali jednako tako i poslodavci, što ima na području, znači mladih, koji su to kadrovi, kakvi kadrovi, sa kojim sposobnostima i ono što je jako važno, mladi ljudi mogu dobiti informacije koje još vještine, kompetencije mogu razviti, nadograditi kako bi bili konkurentniji. Sajam poslova je jedan vrlo značajan komunikacijski događaj koji šalje par pozitivnih poruka. Prvo, poruka da su ljudski potencijali veoma važni za svako gospodarstvo. Drugo, na samom sajmu poslova od 100 do 200 ljudi ipak nađe konkretan posao. I treće, afirmira jedan proaktivan interakcijski odnos u traženju posla koji zahtjeva u našim europskim uvjetima da traženje posla postane posao, da se organizirano provodi u određeno vrijeme, da se koriste svi dionici na tržištu rada, s jedne strane zavod, s jedne strane sami potencijali čovjeka. Znači, sajam poslova na neki način pokazuje, otvara mogućnosti, pokazuje da mogućnosti postoje, samo da ih treba iskoristiti, da ovise o svima nama i našoj sinergiji.